kako komunicirati o okolišnim temama na pravilan način. Naučnici i stručnjaci za zaštitu okoliša imaju veoma važnu ulogu u predstavljanju ekoloških izazova. Način njihove komunikacije od iznimnog je značaja za razumijevanje složenih ekoloških tema za obične građane. Stručnjaci za okoliš imaju obavezu upozoriti ili progovoriti kada javnost nije svjesna skrivenih ili prijetećih opasnosti ili kada postoji potreba da se o postojećim opasnostima glasnije govori u javnosti. Zagađena pitka voda, otpadne vode, zagađenje zraka, utjecaj gustog saobraćaja na onečišćenje, korištenje tla i drugih prirodnih resursa, otpad, klimatske promjene, energetika, industrija, zdravstveni problemi samo su neke od egzistencijalno važnih tema današnjice. Stručnjaci za okoliš trebaju razumjeti da pojedinci i grupe različito percipiraju i definiraju probleme okoliša. Iako su naučni dokazi često vrlo utjecajni u oblikovanju percepcija, percepcije također oblikuju kulturni i društveni faktori, na primjer politika, vrijednosti, ideologija, lično iskustvo, obrazovanje i ekonomija. Jedan od najznačajnijih utjecaja na percepciju imaju mediji koji igraju važnu ulogu u identificiranju, konstruiranju, filtriranju, definiranju, kategorizaciji i rješavanju ekoloških problema, sa ili bez pomoći stručnjaka za okoliš. Kako se može poboljšati komunikacija i uključenost stručnjaka o okolišnim temama? Naučna i stručna komunikacija za početak treba preći na jednostavnu komunikaciju, prilagođenu različitim tipovima javnosti. U vezi s tim, četiri su aspekta učinkovite komunikacije. Povezivanje sa širom slikom, objašnjavanje problema, prilagođavanje komunikacije i odabir jezika prikladnog auditorijumu i kontekstu. Povezivanje sa širom slikom podrazumijeva da komunikatori, ovisno o ciljnoj publici, okolišnu temu povežu sa drugim temama na koje ona ima utjecaj, te učine da se pojedinac poistovjeti sa problemom s ciljem pridobijanja njegove pažnje. Eksplanacijski dio komunikacije ima zadatak da složene naučne koncepte približi različitim publikama sa tačnošću i jasnoćom. Prilagođavanje od komunikatora stručnjaka očekuje da najprije odabere adekvatnu komunikacijsku formu i kanal za datu okolišnu temu, a potom i odgovori specifičnostima i izazovima odabranog žanra i kanala komunikacije. U vezi sa odabranim formatom komunikacije veoma je važan i izbor jezičko-stilskih sredstava. On treba biti prikladan kontekstu i razumljiv različitim tipovima javnosti.